treniram 6,5 godina otprilike i sad sam bila prva na Evropskom prvenstvu u Bukureštu. Onda sam bila 2 puta prvakinja Hrvatske i još ima natjecanja ostalih. Bila sam prva u Austriji i tako putujemo stalno. Iza mene normalno još puno rada i truda. Bruna Vuletić, nježna 14-godišnjakinja, najbolja je u kategoriji do 44 kilograma, a na Taslak u onoj do 49. Do pobjede ju je, kaže, dovela golema ljubav prema borbi. Draži mi je zno i pobjede kad su te, ono, teške pobjede, a ne one lagane. Znači da su protivnici bili dobri, ali da smo ih uspjeli savladati kad su tako tjesne borbe. Viktorija Pavlovski, zlatna u kategoriji do 59 kg, trostruka je državna prvakinja. Dani su joj organizirani do najsitnijeg detalja. Prvo ono, škola ujutro mi je uvijek, onda u 2 sata trening, popodne se vraćam kući, učenje, onda u 8 opet trening, spavanje, škola, trening, tako. Ili ti se sviđa takav način života? Da. Mislim, teško je, ali to je jednostavno tako. Kad nemam puno vremena, organiziram se bolje, ali sve stignem. I 2 puta dnevno treninzi, škola, učenje, prolazim s odličnim uspjehom i sve. Riječi dobitnica medalja kriju životnu lekciju koju su godinama trenirajući djevojke odlično svladale. To potvrđuje i tata čak 2 djevojaka, Jurica Runtić. Kroz sport naučite dizat, padat se, a to će puno koristiti kasnije kroz život, a uspjeha će biti kroz sport, a bit će i padova, jel? Pa se moramo naviknuti. Djevojke su u klubu većina, a jedno ih snažno povezuje. Taekwondo one naprosto obožavaju. Tu je jako bitna karika i samih roditelja, ali i samog trenera, jer u Veljku, u Lauri Šiši, mi smo našli drugog oca za naše 2 kćerke. Cilj sporta je doći da se živi u zdravom duhu, da se steknu neke radne navike, jeli? Ima djece koja uopće nisu i nemaju želju postati vrhunski sportaši, ali jednako tako dolaze redovito na trening i cilj samog sporta nije samo vrhunski rezultat, jel? 2 Karle za sportske se uspjehe vrijedno pripremaju. Nema odmora, razvijaju se mišići. Ako osvoje i nagradu, još bolje. Na bicikli radim koliko mi trener odredi i onda vidim rezultate nakon jednog mjesec dana. Zato što ovo jača kvadricepse i kondiciju. Potrebno je dosta vremena da se mišići ojačaju i ne samo borba i radi rasta bole nas koljena pa moramo doći ovdje vježbati. A 2 Karle, Ana, Viktorija i njihovi klubski prijatelji vježbaju u odličnim uvjetima u novoj dvorani opremljenoj teretani. Na pripreme za natjecanja više ne moraju bježati u druge dvorane i države. Prije 13 godina, kada je klub osnovan, prisjeća se tajnik kluba Sando Dajak, borilo se u maloj ostavi jedne školske dvorane. Imali smo 3 termina tjedno, danas nekim sustavnim kontinuiranim radom smo došli do 10 dvorana, 860 članova i ukupno 29 europskih ili svjetskih, odnosno olimpijskih medalja. Od kadetskog uzrasta preko juniorskog do seniorskog. U novu dvoranu kluba dolaze i najbolji svjetski tekvandoaši, nastavlja Dajak. Dolaze na pripreme, znaju koliko dobro radi naš klub, koliko dobro se radi s našim trenerima i koliko dobre sparinge mogu imati s našim natjecateljima i počeli su dolaziti natjecatelji iz reprezentacije Brazila koja je išla na olimpijske igre, natjecatelj Velike Britanije koji je osvajač svjetskih, europskih, zlatnih medalja. Oni su počeli dolaziti nama, a više ne moramo biti mi ići njima i mi tražiti sparing partnere, sad oni traže nas. Žestok je ritam u Marjanu. 40 treninga dnevno. Na natjecanja se ide gotovo svaki vikend. Putuje se, osvaja se. Povrh svega, tekvando se voli i u njemu se uživa.